Tajanstvena kuća Baron je pošao prema griču. Uspinjao se polako i tiho. Meško je bio potpuno uvjeren da je to zaista makar i odluči da ga stigne. Obuzela ga je neodoljiva znati želja da sazna kamo Baron ide i zašto je zavarao društvo. Najprije je pomislio da ide na ljubavni sastanak. Kamo bi se inače šuljao i zašto bi prevario goste. Meško ga je slijedio na opreznoj udaljenosti. Baron okrene ravno prema krvavom mostu. Svaki pet koračaja stade, ogleda se i osluhne. I meško je stao svaki put. Duž potoka sve je zapalo u dubog san. Mlinovi su počivali, samo je medveščak žuborio ispod patačićeve kule i spuštao se prema manduševcu. I kod Matijaka je tama. Baron ide dalje, sve polaganije i tiše i neprestano se ogledava. Kle, ide u svoju kuću, klikne u sebi meško i stade. Baron otkine pečac vrata, otključa ih, obazra se još jednom, otvori polako druga željezna vrata i uđe. Meško pođe prema kući, na tek što je napravio nekoliko koraka, otvori se željezni zaklop prozora, a iza njega pojavi se ženska glava ovijena bijelom koprenom. Žena je držala svjetiljku iz koje se prosipalo modro svjetlo. Stajala je kraj prozora, svjeteljkom u zraku načinila tri znaka križa i zatim je nestala. Nije čudno što Matijak vjeruje da je to vještica, pomisli Meško, uvjerivši se da ono što je vidio nije obmana. Grof pođe čvrstim korakom ravno prema željeznim vratima. Začudi se što ih je barun ostavio samo pritvorena. Uđe. Oko njega tamno kao u grobu stane tapkati oko sebe. Osjeti hladne stijene i razabere da je u uzenom hodniku. Na jednom se dotakne hladne ruke, povuče mač. Što je to čovjek? Pomisli i ponovno pruži ruku prema mjestu gdje je osjetio nečiji hladan zglob. Zaokruži cijeli prostor i ustanovi da je u zidu veliki kip. Grof se nasmije sam sebi i pođe dalje. Hodnik biješe neobično dugačak, na lijevoj strani napipa vrata s rešetkama, bila su zatvorena. S desna najđe na otvorena željezna vrata. Korakne i udari nogom u stepenice. Sad je na cilju. Uspinjao se uskim stepenicama što su se savijale kao da vode u okruglu kulu. Kad ga odosko zaustavi prestrašen krik muškarca. A odmah zatim nešto se stropošta na pod pohiti gore preskakujući dvije do tri stepenice i nađe se u prvom katu. U kući tišina. On stupa tiho, sluškujući neće li se odakle javiti kakav glas. Ogledao se, ali tamo tami nije mogao bilo šta razaznati. Pričinilo mu se jedino da je negdje šušnula ženska haljina. Sve se to zbilo u nekoliko sekundi. Samo što se okrenuo da pođe za šumom, već je sve omuknulo. Kada je neko žensko biće otprhnulo niz stepenice i rasplinulo se. Nije čuo da bi tko otvorio vrata, a on ih je pritvorio. Možda je ostala na stepenicama, pomisli i spusti se do vrata. Raširio je ruke da bi doticao oba zida, ali nigdje ništa. Obmana i vino, pomisli Meško, Vrati se i stade ponovno tražiti pohodnicima lijevo i desno dok ne napipa neka vrata s velikom kvakom. Otvori ih i uđe u taman prostor s pištoljem u ruci. Pođe dva, tri koraka i nogom dotakne nešto meko kao čovječe tijelo. Tu je čovjek, pomisli. Još je topao. Možda nije mrtav. Meško zatakne pištolj za pojas, izvadi kremen i pri svjetlu razabere makarovo lice. Baron Makar? Iznenadio se Meško. Mrtav? Sa stropa je visio lustar. Meško istrgne lojanicu i zapali je. Približe je barunu i pogleda mu lice. Bilo je blijedo i ukoćeno. Opipa bilo, nije kucalo. Ni traga rani, ali ni životu. Što to znači? Je li mrtav? Meško prihvati barunovu ruku i metne mu pod lan svijeću makar se uskoro stade micati i otvori oči. Nekoliko je trenutaka lutao pogledom besvjesno, zatim je pokušao ustati. Ko ste vi? Upita drhtavim glasom, zureći prestrašeno meška. Vaš prijatelj, barune, umirite se, vama se nešto dogodilo. Vi, vi ste ovdje? Kako ste dospjeli ovamo? Kako ste mogli? Što se to zbilo? Pitao je barun uzbuđeno. Našao sam vas u nesvijesti i probudih vas u život. Ne nite mi to predbacivati. Ali kako ste smjeli doći ovamo? Zapita baron sjedeći na podu. Bio bih najavio posjetu da ste dolje imali vratara. No, sada pokušajte ustati. Meško pruži barunu u obje ruke i podigne ga. Barun je drhtao. Meško podigne svijeću i upita ironično. Valjda se niste pokušali ubiti? Ja? Zašto? Nemam razloga. Što vam se prema tome dogodilo? Zašto ste se, se onesvijestili? Baron nije odgovorio, već je prestrašeno, kao da se još uvijek nečega boji, gledao preda se. Vjerujete li vi u duhove, gospodine grofe? Upitao mi odgovora. Naravno da vjerujem, odvrati Meško, samo da od baruna što god izmami. I držite da nam se duhovi mogu ukazati. Naravno, malo časa i sam jednoga vidio. Gdje? Nestrpljivo će barun. Ovdje, na prozoru vaše kuće. Dakle, i vi ste vidjeli. I vi. Vi ste vidjeli ženu s modrom svjetiljkom i one svjestili se. Čini se da niste odviše hrabri. Nikada nisam izgubio svijest, nikada se ničega nisam bojao, a danas, eto, svladao me užas. Kad sam ušao u sobu, stvorila se predavnom neka pojava umotana u crno. Oko glave je gusta bijela koprena, u ruci modra svjetiljka. Kriknuo sam. Ne znam što se kasnije zbilo. Ja sam je odmah prepoznao. Koga ste prepoznali, grofe? upita makar. Đuliju! U životu sam je dva put vidio. To je bio njen duh. <laughs> Vi biste me, grofe, htjeli uhvatiti u krivnji, reče barun, pokušavši da smiri lice. Ta prikaza nije mogla biti Đulija, a ta ona živi. Ja sam ipak uvjeren da ovu kuću obilazi duh nesretnice, tvrdio je Meško. Ako ima duhova, tada je to bio duh neke žene što sam je ostavio i koja se zbog toga bacila u savu. Uostalom, Đulija je bila niska, a ova je prikaza bila visoka i razvijena. Možda je na drugome svijetu za deset godina narasla, reče Meško. Vi se meni rugate. Ne se, barune. Da sam prikazu vidio, to ne mogu poreći. Iako do sada nisam vjerovao duhove, od danas moram vjerovati, reče ozbiljno meško. A sada bi bilo vrijeme da odem odavle. Dobro, ali prije svega mi recite zašto niste otputovali u Zagorje i zašto ste umjesto sebe poslali onamo čovjeka u svome odijelu? Moja kola nisu otišla, tek će sada u Zagorje. To je putovanje samo prividno. Moj razgovor s vama nagnao vas je da u ovoj kući učinite nešto što ne bi nitko smio vidjeti i naslutiti. S kojim pravom tražite od mene da vas upućujem u svoje privatne stvari? Mislite li da sam drzovit? E pa dobro, tada mi bar recite što ste tražili u ovoj kući. Kuća je moja i mogu ući u nju kad me volja. Da, da, u to ne sumnjam. No vi ste rekli da od onoga časa kad ste ženu poslali u samostan niste prekoračili ovaj pragi i da ga ne želite nikada prekoračiti, pa mi zbog toga nećete kuću iznajmiti. A danas ste se krijamice ušuljali u svoju vlastitu kuću. To ipak nešto znači. Moram vas ponovno upozoriti kako nemate pravo da se postavljate za sudca. Učinit ćete sami sebi uslugu ako se udaljite a vi ćete učiniti uslugu i meni i sebi ako mi sada dokažete da u vašem podrumu nema traga u umorenoj đuliji gospodine grofe molim da se udaljite iz moje kuće nije mi ni na kraj pameti nikada nismo imali bolje prilike da me odvedete u svoj podrum van iz moje kuće ovdje sam ja gospodar vi ste vlasnik kuće a gospodar sam ovog puta ja vaša drskost prelazi granice ili ćete odmah otići, ili... No kad je rukom posegnuo u džep, prestraši se i pogleda na pod gdje je malo čas ležao. Sužasom ustanovi mu stanovi da mu je pištolj nestao. Grof Meško se zlobno nasmije. Oružje ste izgubili. E vidite, čovjek mora uvijek imati u zalihi. Grof Meško izvadi iz džepa dva pištolja. Baron plane i trgne mač, ali je Meško bio brži i podigne oba pištolja. Baron makar zaškripi zubima i grdno prokune. Okrali ste me, oteli ste mi pištolj dok sam ležao u nesvijesti. Tako postupa samo razbojnik, ne plemić. Tako postupa protivnik. Međutim, ako želite da budem razbojnik, pristajem. Ovaj čas sam razbojnik, barune. I zato izvolite odabrati jedan od ova dva moja prijedloga. Vodite me u podrum ili ću vas tamo pokopati. Naravno, prije ću vam malo prostreliti glavu. Meško je držao cijevi uperene u baruna. Bio je uvjeren da će se pokoriti kao što se pokorio mlecima, bepovim pištoljima i vjenčao s Đulijom. Grofe, to nije dostojno plemića. Udovoljit ću vaše želje, ali neću da me tjerate s oružjem kao razbojnika. Dajem plemičku riječ da ću vas odvesti dolje i da vam neću ništa nažao učiniti obojica ćemo odložiti oružje. Ja bi na to rado pristao, ali ne vjerujem vašoj riječi. A drugo, ne poznam tajne vašega podruma, pa ne bih htio da me gurnete u kakav ponor i pogostite mojim tijelom svoje štakore. No kunem vam se grobom svoga oca da vas nekanem ubiti. Hoću samo da silom prodrem u vaš podrum. Dobro, izvolite reče baron blijed od i mržnje. Izvolite uzeti svjećnjak, naloži Meško. Baron zadršče i vikne. Zar da vam budem sluga? Ne, barone, ali vi vidite da su mi ruke zauzete. Makar napali svječnjak sa tri krila i pođe naprijed, a Jurica Meško s uperenim pištoljima za njime.